Dobar dan i dobrodošli. Danas par riječi o linearnoj perspektivi s dva očišta. Prvo nam je potrebna linija horizonta. Horizont predstavlja visinu očiju. Za početak povući ću jednu skoro okomitu crtu. Na horizontu označavam dva očišta. Iz svakog kraja ove početne okomite crte povlačim linije prema svakom očištu. Možemo raditi prostoručno ili ravnalom. Ravnalom smo naravno precizniji, ali sve se može i bez njega. Sa svake strane ove početne linije nastale su dvije duge plohe, izgledaju nam kao trake koje idu prema očištu. Možemo još reći da idu u nedogled, djeluje kao da se one gube u daljini. Te plohe moram na neki način završiti. Unutar te lijeve i desne plohe ili trake prenosim istu crtu kao što je ona početna, ali ta crta će biti manja, u biti moram je stisnuti između te dvije duge linije. Ta crta bi trebala imati isti smjer kao i ona početna, znači u biti trebaju nam tri usporedne linije. Zanimaju nas ove točke. Kod linearne s dva očišta ili vučemo ove duge linije prema jednom očištu ili prema drugom. Te točke već jesu na jednoj liniji koja ide prema očištu, znači nema potrebe da opet povlačimo liniju u tom smjeru. Trebamo liniju prema očištu na suprotnoj strani. I nacrtali smo 3D tijelo, kvadar. Sad vidimo da dobar dio ovih linija više ne trebamo. Prilikom skiciranja koristite H olovku i vrlo malo pritiska upravo da bi lakše izbrisali linije koje su poslije nepotrebne. Probajmo sada istu stvar iznad linije horizonta. Početna okomita crta, iz njenih krajeva povlačim linije prema jednom i prema drugom očištu. Malo ću podebljati početnu okomitu crtu crvenim flomasterom. Ta crta mora dobiti svoj usporedni par sa svake strane, ali unutar ovih dugih linija koje idu prema očištu. Tim novim linijama definiramo kolika je dužina tih dugih ploha, gdje će one završiti. I sad nam još treba donja ploha ovog našeg 3D tijela u nastajanju. Povlačim linije prema očištu na suprotnoj strani. Dvije linije i njihovim križanjem nastaje donja ploha ovog našeg 3D tijela. I imamo još jedan kvadar. Probajte sad usporediti gornji i donji kvadar. Sve u biti funkcionira na isti način. Mijenja se kut gledanja, ali sve drugo je isto. Znači crtamo na isti način bez obzira je li predmet iznad ili ispod horizonta. Gledajmo. Kad okrenem crtež za 180 stupnjeva, vidimo da i dalje tijela djeluju trodimenzionalno. Imali smo jedan objekt iznad i jedan objekt ispod očišta, odnosno ispod linije horizonta. Što ako je objekt točno na liniji horizonta? Gledajmo. Početna okomita crta. Iz krajeva te okomite crte opet povlačim linije prema jednom i drugom očištu. Znači kao i prije, dvije linije prema jednom i dvije linije prema drugom očištu. Nastale su duge trake ili plohe sa svake strane ove početne crte i sada te trake treba negdje dovršiti. Trebamo definirati gdje one prestaju. Inače bi nam djelovalo kao da one idu u nedogled, kao da idu toliko daleko da se gube u daljini da ih više ne vidimo. Početna okomita crta je dobila svoj usporedni par sa svake strane. Brišem linije koje više nisu potrebne i to je to. Kut je takav da mi ne vidimo gornju ili donju plohu ovog tijela, pa nema ni potrebe da povlačim još koju liniju. Siguran sam da nam je princip jasan. Idemo sad još malo nadograditi donji kvadar. Dodajem trokut i iz njegovog vrha povlačim liniju prema očištu. Kosa linija krova mora dobiti svoj usporedni par i kad to napravimo nacrtali smo
jednostavnu kućicu. Mogao bi dodati usporedni par i ovoj drugoj kosoj liniji krova u slučaju da crtamo prozirno tijelo. Onda bi to sve vidjeli. Ako tijelo nije prozirno, neke od ovih linija mogu brisati. Probajmo dodati trokut i na srednji kvadar. Iz vrha trokuta povlačim liniju prema očištu. Kao što smo već rekli, linija može ići ili prema jednom ili prema drugom očištu. Vidimo da nema potrebe da je povlačim desno. Povučem liniju na lijevu stranu prema lijevom očištu i plohu koja je nastala završavam pod navodnicima tako da ova kosa crta krova dobije svoj usporedni par. I nacrtali smo još jednu kućicu. Vidimo razliku između donje kuće i kuće u sredini. Probajmo sada istu stvar na gornjem kvadratu. Dodajem trokutić i iz vrha tog trokuta povlačim liniju prema očištu. Opet je nastala duga ploha koju završavam tako da kosa crta krova dobije svoj usporedni par. Nastala je još jedna kućica koja je iznad linije horizonta. Kut gledanja je takav da mi sad vidimo njenu donju stranu. Obično to ne vidimo pošto kuća ne lebda u zraku. Ali recimo, kad bi crtali kućicu na brdu koja je visoko iznad nas, mogao bi tu kućicu složiti na ovakav način. Probajmo još jedan primjer. Ovaj put nas zanimaju očišta. Prvo nam je potrebna linija horizonta. I označio sam dva očišta koja su dosta daleko jedno od drugog. I crtam opet sve na isti način kao i prije. U ovakvim početnim primjerima za vježbu uvijek je lakše raditi ako razmaknemo očišta. Gledajmo šta se desi ako su očišta blizu jedno drugome. I dalje sve radim na isti način, nacrtat ću 3D objekt, ali zbog blizine očišta nastaje tijelo koje mi djeluje drugačije. Znači ako radimo ovakve primjere uvijek je lakše ako su očišta više udaljena jedno od drugog. Probajmo nacrtati 3 kockasta tijela koristeći principe linearne perspektive s dva očišta. Jedno tijelo neka bude ispod, jedno iznad horizonta, a jedno neka bude na liniji horizonta. I kao i uvijek, opustimo se, budemo kreativni, bit će sve ok. Sretno!